Ovdje, i ne samo ovdje, prije toga smo bili na Medvedgradu, na oltaru domovine, nakon toga na centralnom križu, ovdje na Mirogoju i konačno na grobu prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, kako bi u povodu dana svih svetih i dušnog dana položili sukladno tradiciji hrvatskog naroda i običaja vjence i svima koji su dali svoje živote u stvaranju hrvatske domovine, svim hrvatskim građanima koji su nas, pripadnicima hrvatskog naroda koji su nas napustili, nisu s nama više na ovom svijetu. Posebno mislim da je značajno danas i završiti ovaj službeni dio na grobu prvog hrvatskog predsjednika koji je stvorio ovu državu zajedno sa hrvatskim braniteljima, jer eto, 30 godina od stvaranja hrvatske države, mislim da ćemo se svi složiti da niti on, niti su hrvatski branitelji se borili za Hrvatsku koja će biti najkorumpiranija zemlja u Europi, zemlja uhljeba. Domovinski pokret će se zalagati za ono za što vjerujem da su i oni se zalagali cijeli svoj život, za što su bili na kraju krajeva stavili svoj život na raspolaganje kako bi Hrvatska bila poštena zemlja, uređena zemlja, zemlja prije svega vrijednih ljudi. I to je jedna poruka koja mislim da je u kontekstu i okolnosti 30 godina nakon, ali i današnjeg dana, poruka hrvatskom narodu i svim građanima Republike Hrvatske. 30 godina nakon, samo je tijekom ove godine, te 21. ta 30. odmah 30 godina u odnosu na 91. Zabavljati se sa ovakvim stvarima, ozbiljnim stvarima, ali u situaciji koja je daleko ozbiljnija, u situaciji gdje se razgrađuje hrvatsko društvo i hrvatska država, o čemu će vrlo brzo svjedočiti i konkretne brojke po pitanju demografije i aktualnog popisa stanovništva, je naprosto neozbiljno. Dakle, doista ovo što sam rekao, prvo mjesto po korupciji u državi, odlazak ljudi, to onih budućnosti Hrvatske, najmlađih, je nešto što nas treba brinuti, čim se trebamo baviti 24 sata dnevno. Ovi problemi koji su aktualni, koji su prisutni i s razlogom pitate, naprosto meni govore o bezidejnosti, o neimanju vizije i naprosto u toj trivialnosti takvih ponašanja, tematike, nam se i događa zapravo ovaj kontinuitet propadanja hrvatske države tijekom ovih posljednjih gotovo 30 godina. Mislim da to niti je zaslužio Franjo Tuđman, niti su zaslužili hrvatski branitelji pokopani bilo gdje u Hrvatskoj, niti smo zaslužili mi sve skupa. To je jedna vrlo opasna stvar, daleko manje opasna od ovih stvari o kojima govorimo, jer primjera radi, u 20 godina samo Vukovarsko-srijemska županija ostala bez 60.000 stanovnika, dakle Domovinski rat puta 4. Ali ovu stvar se ne bi smjelo podcijeniti da su okolnosti normalnije, međutim puno veće probleme imamo nažalost od ovog sukoba i nefunkcioniranja sustava ni u jednom segmentu, pa tako jednako i u sektoru obrane. Ovi ljudi nisu dostojni voditi ovu državu. Naravno, demokratska smo država, svaki od tih ljudi je dobio legitimitet na izborima, međutim, hrvatski narod bi se morao zapitati je li ovo priča koju želi slušati, jesu li ovo trendovi koji žele pratiti. Ja smatram da nisu. Okupili smo se oko te ideje, ali smatramo da možemo puno bolje, da smo zaslužili puno više, da moramo raditi puno više. Očito da ovi vodeći političari, i predsjednik i premijer, misle da je ovo sadržaj zbog kojih su ih ljudi birali i da su to teme koje trebaju dominirati u medijskom prostoru. Meni je to tragikomično i mislim da smo puno više morali voditi brigu koja se to danas, koja je na redu danas tvornica da se zatvori, koliko će mladih ljudi otići nakon što je Švicarska krenila ukidati radne dozvole, i mislim da je to tematika koja bi nas trebala brinuti, a ne tko može, čiji je tata jači,
da li od gospodina Milanovića, od gospodina Banožića ili od gospodina Plenkovića. To su ipak neke priče za djecu u Pješčaniku, a ne za premijera i predsjednika i ministra. I što se tiče samog Vukovara, zapravo će se potvrditi ono što pričamo, nažalost 10 godina, pa opet kroz medije to vrlo rijetko čujemo. Gotovo 10 godina tvrdimo da nas je u gradu 20 do 22 tisuće. Po ovom popisu će to biti brojka od 23.500, što bi samim tim značilo da je Vukovar ostao tu, negdje čak nešto i narastao. Međutim, slabo je to utjeha kada, kako sam rekao, cijela županija bilježi ogroman pad, što najgore sela uokolo i samog Vukovara, ali i u cijeloj Slavoniji, u cijeloj državi, ostaju prazna, ljudi doseljavaju u gradove, pa tako i u Vukovar. Međutim, kažem, toj priči je polako kraj. To će se sve preliti naravno i na Zagreb i ne možemo sa tim biti zadovoljni. Naravno, o tome je lako pričati ovako kroz brojke. Trebalo je osmisliti politiku regionalnog razvoja, politiku hrvatskog sela i ljudima dati razlog zašto bi im bilo oportuno ostati na tom selu. Dok se mi bavimo o tome tko je jači karakter, tko ima veće mišiće na čelnim funkcijama u ovoj državi, dotle to hrvatsko selo propada i to je nažalost kontinuitet u ovih 30 godina, zapravo od momenta od kada nema više prvog hrvatskog predsjednika. I također treba se sjetiti ministra Gojka Šuška i nažalost potvrda one teze koju sam iznio da Hrvatsku vode ljudi koji zapravo nisu dorasli zadatku i odgovornosti koje su sela. Definitivno ovaj pritisak i na djelatnike u javnom zdravstvu, a još je gori scenarij sa provođenjem cijepljenja među djecom, mislim da je to apsolutno jedan grijeh, jedan smjer ka totalitarnom, ka gušenju svake slobode i apsolutno se sa tim ne mogu složiti. Volio bih da smo sve ovo vrijeme, pa i zadnjih 5 godina i zadnjih 10 godina jačali svoj sustav, u ovom konkretnom slučaju medicinsko osoblje, infektologe, struku koja bi nam mogla meritorno na temelju svoje struke reći kako se ponašati, koje cjepivo uzeti, kada ga uzeti, koliko je potrebno da to cjepivo prođe faze testiranja, kako bi mogli donijeti meritornu odluku, a ne da gledajući ka Briselu, slijedeći upute Brisela, postupamo i zapravo svoj narod, svoje građane isporučujemo nekakvim tuđim politikama, tuđim odlukama, jer to je s druge strane najlakše. Najmanje odgovorno, ali najlakše, jer ukoliko krene nešto krivo, uvijek možete reći kako su ostali, tako smo i mi. Ali to nije način kako se ponaša jedna suverena, slobodna, snažna država, jednako tako i njeni lider. Samo da pojasnimo, dakle, da li ste čvrsto protiv cijepljenja djece? Apsolutno protiv sam cijepljenja djece, dok ne dobijemo dokaze da bi tome trebalo biti suprotno. Zašto sam protiv toga? Zato što je izuzetno mal postotak i vidjeli ste da cijelo vrijeme su djeca, hvala vam Bogu da je tako, najotpornija na sam COVID, na sam virus i podvrgnutih tretmanu cjepivom koje nije dovoljno dokazano, za koje naprosto, kako su nas učili cijelo vrijeme prije COVID-a, je potrebno barem 3 do 5 godina kako bi imali prave rezultate nekakvih nuspojava svakog cjepiva. Djeca su nam najveće blago i ne možemo ih tek tako izvrnuti eksperimentu u situaciji kad su upravo ta djeca pokazuju najveću otpornost prema samom virusu.